Turizam je naravno jako pogođen korona krizom, iako smo ljetnu sezonu koliko toliko izvukli, hladnije vrijeme i sve veći broj zaraženih nikako ne pogoduje u kontinentalnim destinacijama. No i ovdje ima iznimki, Fužine i Gorski kotar tijekom korone nisu zabilježili značajniji pad, baš suprotno, priroda i osama, ono je što ljudi sada traže. Iako ove godine nema proslave nove godine u podne u Fužinama, dočeci u šumskim vilama su rasprodani. U rezervacijskom kalendaru Ivan Lugarov nema rupa. Njegova vila u Osami i daleko od svega idealna je za proslave poput novogodišnjeg dočeka, a i u korona krizi se pokazala pravim rješenjem. 10. i 11. mjesec smo bolje popunjeni od svih drugih godina prije, tako da i rezervacije dolaze neposredno prije. Znači, vikende smo kompletno popunjeni, ali se vikendi popunjuju do 7 dana ranije, 5 do 7 dana ranije i van svih očekivanja. Po pitanju popunjenosti apartmana problema nema ni Sabina Urbanc. Stekla sam te svoje stalne goste koji me i sada nisu iznevjerili i možda baš zbog toga nisam osjetila taj utjecaj krize. Fužine, ali i cijeli Gorski kotar umjesto minusa bilježe pluseve koroni unatoč. Gorski kotar je imao najmanji pad u broju noćenja ako to usporedimo sa cijelim Kvarnerom. Kako bi bili još bolji, 9 destinacija Gorskog kotara odlučilo je dosadašnjih 9 malih ureda zamijeniti s jednim zajedničkim uredom turističke zajednice Gorski kotar. Koliko ćemo mi biti sposobni privući investitore, to je, mislim, na nama. Mislim da to može isto tako bit za Gorski kotar dobro, ali isto tako i neuspješno ako se mi ne angažiramo sami. Bez angažmana iznajmljivača Fužine se ne bi brendirale kao korona free destinacija. Popunjenost je dobra, ali se sve događa zadnji čas, odnosno last minute. Gosti isto osluškivaju da li će doći, kad će doći. Puno je bilo kratkih boravaka. Svako Silvestrovo nešto prije podneva ovo igralište u Fužinama bilo bi prepuno slavljenika koji su dolazili ciljano slaviti novu godinu u podne, po čemu su Fužine postale i poznate. Međutim, ove godine koronavirus ozbiljno je ugrozio te planove. Mi smo odlučili da to ove godine nećemo imati iz razloga sigurnosti, iz razloga da spriječimo širenje koronavirusa, upravo kako bi se mogli bolje pripremiti za iduću sezonu. Stoga ja evo sad zamoljavam ljude da ne dolaze, jer neće biti dočeka podne nove godine. Ali hoće gostiju. Rezervacije za novu godinu su popunjene. Društvo koje dolaze kod nas, koji imaju rezervaciju od rujna, su za sebe uzeli cijeli objekat i proslavit će među sobom. Turisti koji traže osamu u prirodi dobra su vijest za iznajmljivače. Kod restorana je to ipak malo teže. Ja danas ne mogu odlučiti, idemo u nabavu da bi se pripremili za vikend, jer možda u petak budemo već zatvoreni. Tako da to je jako teško i od nas iziskuje da budemo živimo dan po dan i planiramo sitnicu po sitnicu da bi uspjeli održavati to naše poslovanje. Ne bi ni to mogli da nema višegodišnjeg truda turističkih djelatnika zbog kojih Gorski kotar postaje sve popularnija destinacija. Zoran Pehar, N1, Fužine.